Draga rodbino, prijatelji, liječnici, svećenici, ministri i ostali ne manje vrijedni ljudi, bez obzira na vjeru, naciju i struku, imam moralnu i ljudsku obavezu da vam u sljedećem videu, nakon uvodnog govora, ukažem malo na rad pojedinaca iz vaše i naše Livanjske policije i vašeg i našeg općinskog i kantonalnog suda. U stvari, može li se to nazvati našim? Te kako pojedinci dođu čak i do mirovine radeći u državnim službama koje bi trebale, što se tiče pravde, časti i poštenja, biti ravnopravni i na strani naroda. Da vam ukažem na dramu koja me prati već 2,5 godine i u kojoj pojedinci iskorištavaju, pored neznanja, svoju moć i položaj. Dramu koja mi je iscenirana od strane pojedinaca iz vaše i naše Livanjske policije. Molim vas da video pogledate do kraja, pa da vidite kako to naši stručnjaci odrade, počevši od pravljenja očevida, krivotvorenja zapisnika, pa do samog nekorektnog suđenja, jer bi ovo isto moglo i vas naći, pa da vidite šta je sve moguće kod nas u Livnu, a šta ne. Očito da sam živio u zabludi kako je policijska stanica kuća poštenja, a sud kuća pravde. Činjenice da nama Livnjacima ne treba nikakav vanjski neprijatelj, nego smo dovoljni sami sebi. Recimo, moguće je da vam u vožnji netko presječe put i da vas udari, i pri tom da vam policija kaže da ste vi krivi i da ste vi njega udarili. Moguće da policajac odradi materski očevid sa lošim i nepotpunim fotografijama, pa zatim da lažira zapisnike, jedan pošalje na osiguranje, a drugi na sud i da to sve prođe na sudu. Moguće da su za osiguranje oba učesnika krivi i ispravni, moguće da vam sudi sudac koji uopće nema položen vozački ispit, moguće je svašta još. Pa neka se srami tko obraza ima. Kakvu su korist izvukli iz ovog, samo oni znaju. Da igrom slučaja auto udarilo pješaka na pješačkom prijelazu, možda bi stručnjaci zaključili da je krivi pješak jer je u trenutku udara bio na crnom polju. Nakon 25 godina vožnje i nakon prijeđenih cirka 500.000 km, od kojih su tisuće vozeći po stranim državama i drugom kontinentu, dođem do situacije da me okrive za nešto za šta nisam kriv, i to u mom gradu, da sam im primoran ostaviti vozačku dozvolu na mjesec dana, platiti kaznu 300 maraka, sudske troškove 30 maraka, te angažmane odvjetnika od 400 maraka, za koje nisam dobio nikakav račun ni potvrdu i zbog koga sam se na kraju pitao u koga je uopće igrao. Drugim riječima, uzeli ste 730 maraka iz usta moje djece i to na pošten način. Da svatko može pogriješiti, to bi trebalo biti svima jasno, ali ovo što su napravili iz najbanalnije prometne nezgode i hvala Bogu bez ozbiljnih posljedica je kriminalno smješan jadan čin i do čega se sve mogu spustiti i dovesti samo da bi dokazali kako su pravu, ne možete ni zamisliti, i to kako policajac Šarić kaže, sve po zakonu. Koliko ovo sve po zakonu, procijenite sami. Pitanje je prometna nezgoda u kojoj sam bio sudionik i o kojoj sam dobronamjerno objavio članak na Facebooku i nakon nekoliko ružnih komentara sa strane nekih osoba isti uklonio jer nisam mogao dozvoliti da se vrijeđaju policajci. Taj članak je preuzeo jedan lokalni portal na kojim dan danas stoji. U glavnim ulogama, inicijatori ovog svega, evo pročitajte sami da ja ne čitam, zatim, čovjek koji je branio osobne interese i čast, te boje policije gospodin Ivan Šarić, bravar po struci, izvjesni Fikret Begunić, sin Đulage, građevinar iz zamislite ni više ni manje nego iz Tešnja, doktor za vožnju, čovjek čarobnjak koji je na neki način uspio da očara naše policajce i suce, pa da se založe maksimalno za njega. Zatim, policajac Boris Crnčević, sin Milutina, sada krim inspektor, zatim predsjednik kantonalnog suda Nedim Begić, općinski sudac za prekršaje Mirsad Softić, čovjek koji zamislite nema položen vozački ispit, i moja malenkost Danko Ivanković, Borin srednji, srednja stručna sprema i to čak četvorogodišnja. U sporednoj ulozi moj odvjetnik Emir Karača. Kako je to se teklo, pogledajte sami. Uključio sam se u kružni tok iz pravca mjesta Rapovina, u desnu traku kružnog toka, planirajući voziti do drugog izlaza prema centru grada, što je po svim pravilima. Nakon što sam prešao 15 metara, u nekom trenutku čujem škripu kočnica, mahinalno zakočim i na mene iz lijeve trake, oduzmejući mi prvenstvo prolaza, nalazi drugo vozilo, to je Passat, kojeg je vozio Fikret. Te me udara u moj prvi lijevi kut, svojim prvim desnim vratima, zanosi me nekih pola metra u desno dok se oštećenje na Passatu razvuklo i do zadnjih desnih vrata.
Nakon izlaska iz vozila, Fikret počeo pametovati kako se morao pustiti njega da se on isključi i kako žuri, te kako je bio uvjeren da će se isključiti, sa čim se nisam složio. Tako da je bio netko na motoru ili biciklu, Fikret ga pokupi jer je bio uvjeren da će se isključiti. Pozovem policiju i u međuvremenu odradim nekoliko fotografija nezgode sa svojim mobitelom. Na mjesto nezgode dođe policajac Crnčević i sam uvjereno kaže kako je po njemu kriv vozač Passata i da je bolje da odemo na osiguranje i ispunimo euro izvješće. Nakon što se Fikret nije složio da je počeo opet arogantno pametovati i meni i Crnčeviću, kažem Crnčeviću da odradi očevid i idemo dalje. Nakon nekih par sati dobijam poziv Crnčevića da dođem potpisati zapisnik i da je moja krivica 100%, jer su mu, kako je rekao, rekli u stanici. Na što sam odgovorio kako ne vidim tu svoju krivicu ni najmanje, da se ne slažem sa tim i da radi dalje po proceduri kako treba. Nakon nekog vremena dobijem izvješće od njegovog, to je Central osiguranja, kako sam ispravan, te dobijem 100% odštetu. Nakon nekih 2 mjeseca dobijam poziv na sudu koje me tereti policijska uprava jer sam kriv što sam izazvao prometnu nesreću uključujući se u kružni tok. Zamislite, vozio sam 15 metara u kružnom toku, nakon tog me udara Passat presjecajući mi put, a ja kriv što sam se uključivao u kružni tok i još ja njega udario. Nakon poziva doznam iz Adriatic osiguranja kako je Fikret dobio 100% odštetu jer ih je netko nazvao i rekao kako taj zapisnik ne valja te kako je napravljen drugi, a on je došao u osiguranje i prijetio da će ih tužiti ako mu ne isplate odštetu i na što se oni pristali. Eto i vi i ostali da znate šta sve možete napraviti. Tražim od njih da mi daju taj drugi zapisnik na šta mi odgovaraju kako ga nemaju. Upitam, pa na osnovu čega ste mu isplatili? Kažu, ne znamo. Nazvao nas netko i rekao da taj zapisnik nije valjan. Nakon tog susrećem policajca Crnčevića i pitan zbog čega mi je mijenjao zapisnik. Kaže, nisam jednom nego 4 puta. Kad sam napravio prvi u što sam bio uvjeren da je ispravan, donesen zapovjedniku i on pokida. Napravio drugi, treći, pa sve do 4. dok se nisu složili da je to to, te kako se njih nekoliko nije moglo dogovoriti i kako je rekao, na kraju im sam kažem, dogovorite se više da budete jednolični i da se ne blamirate kad dođete na sud. Dođem na sud i policajac Šarić čita za šta me terete. Na pitanje suca da obrazložim taj događaj kažem istinu. Šarić navodi kako se nisam smio uključiti kružni tok dok god ima drugo vozilo, na šta odgovaram da to nije točno i da to pravilo ne vrijedi za kružni tok sa 2 i više traka, na šta odgovara proznojen i nesiguran, kako sam se morao isključiti odmah na prvom izlazu ako sam se već uključio. Na šta sam opet odgovorio kako ni to nije točno, jer u većim gradovima izlaz neki vodi 100 km daleko i znači da ako se prevario za izlaz moraš voziti 100 km od sljedećeg izlaza. Dalje navodi kako na ulazu ima znak put sa prvenstvom prolaza i da sam morao propustiti sva vozila koja se nalaze u kružnom toku, jer su oni vozila sa prvenstvom prolaza, što isto nije točno. Na ulazu bi stajao znak stop da je to tako, a ne put sa prvenstvom prolaza. Malo je pobrkao pojmove ili očito nije bio na satu kad se učilo o vožnju u kružnom toku. Pred općinskog suca Softića iznosim fotografije koje sam napravio svojim mobitelom i isprintao da mu pokažem gdje je to bilo i pritom sam objasnio sve u vezi udara i dokazao kako je Passat mene udario. Šarić se umiješa sa pitanjem jesu to službene fotografije. Na šta sam odgovorio da nisu nego moje osobne i upitao gdje su vaše. I sudac ga upita je li on donio fotografije, kaže skrušeno nisam. Navodim kako je Passat došao od pravca Partizanskog, da je skraćujući putanju ušao u unutarnju traku i odmah se isključivao u desnu traku, te kako je došao brzo jer ga u trenutku kad sam došao nije bilo u kružnom toku, te pitam Šarića je li itko izmjerio gdje je mogao biti Passat u trenutku kad sam se ja uključio kružni tok, jer je meni trebalo neki 5 sekundi da dođem do mjesta kontakta, a gdje je on mogao biti tada? Po mojoj laičkoj računici neki 15 metara daleko. Kaže pa to su sve pretpostavke. A šta je onda ovo sve što ste vi naveli, možda činjenice? To ste vi vidjeli ili vam rekao Fikret na neki način svoju verziju? Nakon što sam sve Šarićeve navode i optužbe pobio sa svojim tvrdnjama i dokazima, završavamo sa raspravom i nakon par dana dobijem obavijest da je protiv mene obustavljen prekršajni postupak uz obrazloženje kao što sam naveo, te da ni u kojem trenutku vozilo iz lijeve trake ne smije presjeći put vozilu u desnoj traci i obrnuto. I opet, nakon nekog vremena dobijem obavijest kako je policijska uprava uložila žalbu na tu odluku. U
U žalbi navode kako je općinski sud krivo postupio, kako se priklonio meni i mojim dokazima, kako nije u pitanju vožnja Passata, pa šta je onda u pitanju? Ako nije njegova vožnja u pitanju, onda pretpostavimo da ga nema, jer se i onda nisam smio opet uključiti kružni tok. Pa mogli ste me okriviti da sam prošao kroz crveno na Brini, gdje nikad semafori nisu ni proradili. Svaka čast. Evo sad malo i o inteligenciji. U žalbi prilažu skriptu u Wordu, skinutu sa srpske stranice polovniautomobili.com, gdje sami sebe pobijaju sa pravilom koje navode, a to je pravilo broj 2. Auto u unutrašnjoj traci kružnog toka nema prednost u odnosu na auto u spoljašnjoj traci kružnog toka kada je u pitanju kružni tok sa više traka. Ponovit ću za one kojima se inače treba ponoviti. Auto u unutrašnjoj traci kružnog toka nema prednost u odnosu na auto u spoljašnjoj traci kružnog toka kada je u pitanju kružni tok sa više traka. Da pojasnimo. Ne smeš iz krajnje unutrašnje trake uz ostrvo da isečeš sve ostale u kružnom toku da bi izašao tamo gdje ti odgovara. Dakle, onaj ko izlazi iz kružnog toka nema prednost u odnosu na onaj koji također kruže u spoljašnjim trakama kružnog toka. Pa da obrazložim pravilo broj 2. Kako se može drugo vozilo stvoriti u kružnom toku ako je u kružnom toku već jedno vozilo? Moralo se uključiti. Kako ako se po njima ne smije uključiti ako je zauzeta lijeva traka? Drugi dokaz prilažu video animaciju sa YouTube-a od Bihamka, gdje prikazuju kako crveno auto dolazi do kružnog toka i čeka da se isključi crno auto iz lijeve trake, da bi se crveno uključilo u lijevu traku. A naravno da će pričekati. Dakle, gdje je tu ova situacija? Treći dokaz, službene fotografije koje je napravio Crnčević i koje su presvijetle, te se na njima slabo nadzire podloga. Dragi Šariću, vozilo koje dolazi do kružnog toka ima pravo da se uključi u kružni tok ako mu je slobodna desna traka svugdje po svijetu, jer se tako ubrzava cirkulacija prometa koja je svrha kružnog toka. Samo izgleda u livnu nema, a vozilo koje se isključuje iz unutarnje trake, to je na lijeva, mora da pravovremeno izvrši prestrojavanje u desnu traku uz desni žmigavac i ukoliko mu je slobodna i bez ugrožavanja drugih sudionika u prometu, ako nije slobodna, da napravi još jedan krug ili koliko je potrebno i dok mu se ne ukaže slobodna desna traka da se može isključiti bez ugrožavanja drugih sudionika, a ne na način vozača Passata da presječe put kako je njemu bilo volja. Ako nije tako, vozilo lijevom trakom može kružiti satima i po vama nitko ne smije se uključiti u kružni tok. Iza vozila koje čeka može biti kolona, može biti hitna pomoć pod rotacijom, policija, vatrogasi i svi da čekaju dok god ima jedno vozilo u kružnom toku. Bravo. Onda je najbolje da napravite nadvožnjak iznad kružnog toka, a na ulazu u kružni tok postavite rampu koja radi na karticu i koju mogu dobiti samo takvi osposobljeni vozači, pa kad se jednom digne, uđe i vozi do izlaza, pa kad se drugom digne, onda uđe on. A mi svi koji ne znamo voziti idemo preko nadvožnjaka. A šta je sa kružnim tokom sa puno više traka? Znači, nikad se ne bi uključilo drugo vozilo u kružni tok i ni u jednom trenutku ne bi bila dva vozila u kružnom toku. Tko je ovdje ušao prvi? Pretpostavimo da je ovo vozilo. Kako znam? Pa ne znam, isto kao ni vi za ovo sve. Evo pogledajte šta kažu susjedi na javnoj TV. Jesu li kod njih jedna pravila, a kod nas druga? Čak koliko vidim ovaj čiko što objašnjava, ima neki znak, odnosno čin, i mislim da je završio ipak neku višu školu. Jedina radnja koju će on izvršiti prilikom napuštanja bit će skretanje udesno i izaći će iz kružnog toka. Praktično će plavi morati da izvrši promjenu saobraćajne trake, znači izvršit će menjanje saobraćajne trake, znači morat će se uveriti da žuti može bezbjedno da prođe, to je sačekat će ga, pa će se on prestrojiti i otići za njim, dok će crveni praktično menjati dva puta vršiti promjenu saobraćajne trake i tek onda napustiti ovom trakom i kada prelazi u ovu saobraćajnu traku, da neće ugroziti ovog vozača koji se kreće spoljnom saobraćajnom trakom. Tako da praktično u praksi ima vozača koji te manevre izvode malo, da kažem, oštrije, ali to je i po pravilu se to završi tako što se ova promjena saobraćajne trake bude bez posljedica, a promjena naredne već dovede do saobraćajne nesreće. I evo, u ovakvoj situaciji, ko je onda ovdje kriv?
vozač crvenog vozila, imajući u vidu da je vršio radnju vozilom, menjanje saobraćajne trake, vozač žutog vozila se kretao svojom saobraćajnom trakom, dakle sva krivica je na vozaču crvenog vozila. Nedim Begić, odnosno kantonalni sud, uvažava njihovu žalbu i koliko sam zaključio, uopće nije ni razmotrio moj odgovor na žalbu, te uopće nije ni razmislio o ovoj skripti šta su mu priložili ili uopće ni on ne zna, te navodi kako je općinski sud pogriješio i navode identične navode što je navela policijska uprava, što time dokazuju kako se priklonio njihovom mišljenju, te zahtjeva od općinskog suda da ispravi te greške koji je napravio sasvim korektno i ispravno u prvom slučaju, te objašnjavajući im šta da napravi. Za drugo ročište angažiram odvjetnika jer sam vidio da je ovo sve već iscenirano i nisam znao šta me čeka dalje. Pred sudnicom dok čekam da dođe odvjetnik, izađe sudac Softić i kaže kako ne mora odvjetnik žuriti jer su oni zvali da će tražiti odgodu ročišta te da će zvati svjedoke. Netko ih je čak obavijestio da imam i odvjetnika. Šta mislite tko? Dakle, nije bilo dovoljno vremena nego se na to odlučili zadnji tren i da bi dobili na vremenu. U međuvremenu dolazi Šarić i pozdravlja ljudski i dostojanstveno uz ukor kako je to sve zbog tog što sam pisao na društvenim mrežama i kako se on crveni u gradu i među kolegama zbog mene i kako je to sada sve po zakonu. Pa to je, dragi Šariću, uspjeh za tebe. Znači da imaš obraza što je vidljivo, samo tako. Pa je li se to policijska stanica pretvorila u inat kuću? Uđemo u sudnicu. Šarić navede kako odgađaju ročište i traži da se pozovu kao svjedoci Crnčević i Fikret, znači 5:2. Odvjetnik napominje nešto kako to nije po zakonu, ali sudac ga po običaju smeće nešto objašnjavajući i aludirajući na to kao da se to prizna i nešta smo pristali. Dolazimo na dogovoreno ročište i počinje žurna rasprava. A evo i zapisnika sa rasprave. Počinje Šarić sa pitanjem za Crnčevića. Zašto je došao na uviđaj, na što odgovara jer je bila prometna nesreća, te da je ga pozvao dežurni policajac. Šta je zatekao, u kakvom stanju i tako dalje, uglavnom po pitanjima se moglo vidjeti da je to iscenirani odgovor na moja postavljena pitanja na prvom ročištu i u odgovoru na žalbu. Nastavlja Šarić pitanje za Fikreta da objasni kojom rutom je došao do kružnog toka i kojom brzinom je vozio. Kaže, onako po dogovoru, došao od Nevistića, za onih koji ne znaju to od zgona, uključio se unutarnju traku, vozio cijeli krug unutarnjom trakom, te se isključio da bi se opet vratio prema Nevistiću. I onda pitanje kojom brzinom je vozio, na što odgovara kako nije brže od 30 km/h. Dakle, dogovoreni odgovori na moja pitanja sa prvog ročišta, za šta mi je rekao da su pretpostavke. Jako uigrano i profesionalno. Na fotografijama koje je priložila policijska uprava u žalbi i koje su jako preeksponirane, slučajno sam otkrio, a što je trebala policija napraviti, teško vidljivi pravolinijski trag kočenja pasata, te nakon korekcije fotografije se ukaže trag od 5-6 metara. I to je po onom navodu kako je Fikret vozio 30 i unutarnjom trakom. Te fotografije odvjetnik iznese pred suca koji je upitao Šarića da to pojasni, na što on odgovara kako se ne razumije u fotografiju, ali to po njemu nije uredna fotografija i da je sumnjivo. Kako to da je na trag vidljiv na samo jednoj fotografiji, a na ostalim ne? Pa ima i na još dvije, samo mi sudac nije dozvolio da pokažem, a na ostalim nema jer je Crnčević odradio iz krivog kuta i loše, te pita Crnčevića je li on vidio tragove na što odgovara da nije. Je li uopće pogledao? Pa dragi Šariću, Danko nije kriminalac pa da bi tako nešto napravio i sa lažiranim dokumentima došao na sud. I dok odvjetnik objašnjava sucu te fotografije, Šarić mi dobaci, a jesi Danko prljav, ne mogu da vjerujem. Zbog čega? Zato što se branim od vaših laži i namještaljke. Ponio sam laptop i tražio da pred njima pokažem tu korekciju, da nije fotografija lažirana, na šta mi je sudac rekao ne može. Na još par javljanja da se uključim u raspravu, isto je završilo sa ne može, da sam tada zaključio da je doslovno već riješeno. Odvjetnik pita Crnčevića je li on napravi očevid i zapisnik i stoji li iza tog na što odgovara potvrdno, te traži od njega da pročita zapisnik. Nakon nekoliko rečenica ga odvjetnik zaustavi i kaže kako kod nas nije takav zapisnik, te uvjerava suca kako je različit na šta ga odbija, tvrdeći da nije istina i koji u tom trenutku baca pogled prema drugoj ekipi, nabacivajući osmijeh i pokazujući kako ne sluša šta mu odvjetnik priča.
Nakon nekoliko uvjeravanja, odvjetnik im dokaže kako se razlikuju tekst, skica i ni manje ni više nego mjerilo. Dakle, sve se može kad se hoće. I to sve po zakonu, kako Šarić reče. Nakon prometne nesreće, odmah se uzma izjava od učesnika, bez obzira pod kojim stresom bili, a onda policija može čak 2 mjeseca da razmišlja o tom i da namješta kako ih volja. Skica je napravljena amaterski, gdje uopće nisu prikazane početna i završna točka te orijentiri prema čemu bi se mogla napraviti rekonstrukcija. Položaj vozila je napravljen tako da su oba smještena u desnu traku, a pogotovo Passat, što znatno odudara od stvarnosti i položaja vozila na fotografijama, i naravno kad suci to vide ispada druga priča. Lažiranje na nivou. Na postavljeno pitanje suca Crnčeviću, tko je po njemu kriv, izjavio da je kriv Ivanković jer nije propustio Begunića. Kako ste uvjerili Crnčeviću? Zamislite suca koji pita za mišljenje druge strane tko je kriv i da se tomu prikloni jer ne zna sam, umjesto da se upita struku, odnosno prometnog vještaka. Nakon što je odvjetnik tražio da se angažira vještak i da obavimo rekonstrukciju, sudac nas odbija. Nakon što smo ispucali sve, Šarić ponosno kaže, pa nisam ja džaba 35 godina u prometu, na šta mu odvjetnik odgovara, pa i ja sam 40, kakve to veze ima. Pa dragi Šarću, za tvoju informaciju i Danko je 25, a u tih 25 godina je Danko možda prošao više vozeći unazad po stranim državama i drugom kontinentu, nego što si ti vozeći naprijed lijepom našom BiH. Da navedem neke. Kanada, Njemačka, Austrija, Slovenija, Mađarska, Ukrajina, Bjelorusija, Srbija i Hrvatska. I nigdje u svijetu ne kažu da se u kružni tok ne smije uključiti drugo vozilo ako je već jedno u njemu, i nigdje u svijetu neće reći da je krivo vozilo kojim je presječen put. Zbog čega sam ja došao na sud? To je sve bilo isplanirano, te se pokazalo da sam samo gubio vrijeme. Nakon ponovljenog postupka, prvostupanjski sud je donio svoju drugu odluku, koja je dijametralno suprotna njegovoj prethodnoj odluci. Koji to ozbiljan sudac može donijeti? Sudac koji nema svog stava i koji u potpunosti radi po instrukciji drugostupanjskog suda, samo da bi dobio pozitivnu ocjenu i ispunio zadanu normu, odnosno sudac koji odlučuje o prometnim propisima, a čak nema niti vozačku, pa čak se morao prikloniti mišljenju većeg i višeg, ili možda čak pametnijeg, ili možda nekog čija vozačka sposobnost veća ili vozačka dozvola i škola vrijednija, u ovom slučaju građevinaru i policijskom organu. I na moju štetu, osuđujući me na novčanu kaznu iznosu od 300 maraka, 2 kaznena boda i zabranom upravljanja vozilom mjesec dana. Dragi Mirsade, ne vozi vozačka dozvola i da ti je poklonim šta bi ti od nje. Jesu li to oni ispravni pored svih lažiranja, a ja kriminalac? I to sve da zaključi sudac bez vozačke dozvole i bez ikakvog znanja o prometu i o automobilima, i to po preporuci koliko vidim ni malo iskusnijeg od njega. Na navedenu odluku moj branitelj je uložio žalbu koja je iz naprijed navedenog očekivan odbijena. Nakon drugog ročišta odem u policijsku stanicu te od Šarića tražim da mi da zapisnik što je ljubazno kopirao i predao mi, nakon tog tražim da mi da i taj prvi i kaže nemam ja taj. Pa gdje je, da nije možda isparil? Kako ja imam, a vi nemate, gospodo, oličenja, pravde i poštenja? Ako se nešto mijenja, treba li ostati to u arhivi, pa da se prikaže i taj samo sa naznakom da je prepravljen i sa nekim dodatnim brojem ili nekom oznakom, bar je to u praksi sa nečim bitnim ako se prepravlja. Uzeli ste na foru osiguranje, tako da isplate i fikretu odštetu, a onda ste okrivili Danka, pa neka on plati kaznu i dobro svima. Bravo. Izgubio sam novac i slučaj, ali nisam izgubio čast i obraz. I dalje ću voziti kao što sam vozio do sada, a vi i dalje radite po zakonu. Bili ste toliko zauzeti da ste morali riskirati svoj novac, a ovako se igrate sa državnim i sa novcem običnog čovjeka, sve da bi izvukli neku svoju korist. Neka vas je sramota, gospodo draga, ljubi vas Fikret iz Tešnja grada. Ipak neću biti vulgaran. U stvari, znate li šta je to sramota uopće? Ja znam. Sad me sramota što vas znam i sramota me što znam takvi pravdu kroje. Jeste li izvukli bar neku korist iz ovog? Ja jesam, naučio sam neke stvari, jel ne u vezi vožnje. Jel to možda ono što se zove korumpiranost ili podmazanost? Ne znam, nisam toliko stručan da bi to ocijenio, ali eto pitam. Iz ovog svega, dobru pouku mogu izvući i mladi policajci, neka vide kako to stariji iskusni lisci odrade. Veliko hvala gospodine Crnčeviću, birao si između svog i tuđeg mišljenja, izabrao si tuđe.
Birao si između istine i laži, izabrao si laž. Priča ti je znatno odudarala od one što si mi pričao u četiri oka. Nema veze, navrati na nekoliko piva, ja ću platiti. Hvala, dragi Šariću i Damire, nemam riječi za vas. Hvala i vama, časni suci, dragi, na korektnom suđenju, založenosti za pravdu i na strpljenju. Polako vozite ako vozite i pripazite malo ako budete u kružnom toku da vam netko ne oduzme prednost. Ne vjerujem onda da bi vi bili krivi. Eto ekipa draga. Ostajte mi zdravo i u neko vreme, popijte po neku, setite se me. Veliko hvala odvjetniku Emiru Karače. Kralj borio se kao lav, ali se posustao na kraju kad je najviše trebalo i kad mi je ostao zadnji izlaz. Koliko ste mogli zaključiti iz ovog? Ispao sam kriv za sud i pored svih dokaza koje sam priložio i pored svih lažiranja i propusta što su napravili policajci i na kraju odvjetnik. Ovo mi je ipak prvi put. Pošto nisam uspio u Livnu i sa poštenim Livnjacima, predmet ću probati poslati na Ustavni sud, pa ako bude trebalo, idem i do Strasbura. Nadam se da ću izvući pravdu koja me sljeduje. Svima koji ste pogledali ovaj video, velika hvala i nadam se da nećete doći u ovu situaciju. Svima koji slave, želim sretne božićne blagdane i sretnu novu godinu, isto tako i svim poštenim policajcima i sucima, pa eto i ovim gore navedenim. Lijep pozdrav!